Ne možete dati ljudima ono što nisu u stanju primiti. Po mom iskustvu, ljudi koji traže nevolju obično je i nađu. Nijedna nevina osoba nikada nema alibi. Žuriti s objašnjenjima uvijek je znak slabosti. Strah je nepotpuno znanje. Nitko ne zna što druga osoba misli. Mogu misliti da znaju, ali su gotovo uvijek u krivu. Pretpostavke su opasne stvari. Najtužnija stvar u životu i najteža za preživjeti je spoznaja da postoji netko koga jako voliš i koga ne možeš spasiti od patnje. Hrabrost je odluka da se suočimo s nepredvidivim. Ljudsko lice je na kraju krajeva ništa više ni manje nego maska. Za svaki problem postoji najjednostavnije rješenje. Čovjek ne prepozna stvarno važne trenutke u svome životu dok ne bude prekasno. Tragedija života je u tome što se ljudi ne mijenjaju. Ono što je u tebi samom te čini ili sretnim ili nesretnim. Gorčina ne vodi nikamo, okreće se samom sebi. To je vječno slijepa ulica. Istina, koliko god ružna sama po sebi, uvijek je zanimljiva i lijepa za one koji je traže. Nikada ne govorite sve što znate, čak ni osobi koju najbolje poznajete. Stvari nikada ne dolaze kada se očekuju. Mladi ljudi misle da su stari ljudi budale, ali stari ljudi znaju da su mladi ljudi budale. Zapanjujuće je u ovom svijetu kako stvari uopće ne ispadnu onako kako očekujete. Arheolog je najbolji muž kojeg žena može imati. Što je starija, on je sve više zainteresiran za nju. Sve se mora uzeti u obzir. Ako činjenica ne odgovara teoriji, pusti teoriju. Ako stavite lavu u usta, onda se ne možete žaliti jednog dana ako vam je on odgrize. Dobiti rat jednako je katastrofalno kao i izgubiti ga. Ali svakako za sve što volite morate platiti neku cijenu. Zahvalan slušatelj uvijek je poticajan. Svi su mudri, otpužu u miran kutak i ližu svoje rane i ne pridružuju se svijetu sve dok ponovno ne budu zdravi. Sve što je postojalo ostaje u vječnosti. Mislim da ne postoji ništa uzbudljivije na ovom svijetu nego imati dijete koje je tvoje, a ipak je misteriozno i strano. Ako voliš, patit ćeš, a ako ne ljubiš, ne znaš smisao života. Prošlost je otac sadašnjosti. Dok se čovjek ne osvrne na vlastitu prošlost, ne može shvatiti kakav izvanredan pogled na svijet ima jedno dijete. Metodom i logikom sve se može postići.
Majčina ljubav prema djetetu je kao ništa drugo na svijetu. Ne poznaje zakone, ne sažaljuje se, izaziva sve i bez imalo savjesti slama sve što ju stoji na putu. Nekome se stvarno možeš uvući pod kožu samo ako si s njim u braku. Vrlo je nezgodno biti voljen. Gotovo svi su to otkrili prije ili kasnije. Što vas manje ljudi voli, to ćete manje morati patiti. Jako sam uživala u drugom cvatu. Iznenada shvatiš, recimo u dobi od 50 godina, da se pred tobom otvorio potpuno novi život. Zastarjelo se uvijek s vremenom vraća kao moderno. Dobar savjet će najčešće uvijek biti ignoriran, ali to nije razlog da ga ne date. Kako život prolazi, postaje naporno održavati karakter koji ste sami izmislili, pa se vraćate u individualnost i svakim danom postajete sve slični sebi. Žena će te prevariti ako ne znaš koji je njen omiljeni desert. Postoje pitanja koja ne postavljate jer se bojite odgovora na njih. Većinu naših velikih izuma i većinu genijalnih postignuća dugujemo besposličarenju, bilo prisilnom ili dragovoljnom. Žene podsvjesno promatraju tisuće sitnih detalja, a da to ni ne znaju. Njihov podsvjesni zbraja te sitnice, a rezultat nazivaju intuicijom. Ako nastojimo održati prošlost živom, na kraju ćemo je mislima iskriviti. Čovjek tako malo zna. Kada čovjek sazna više, kasno je. Majčina ljubav prema djetetu je kao ništa drugo na svijetu. Često se pitam zašto je cijeli svijet toliko sklon generaliziranju. Generalizacije su rijetko ili uopće istinite i obično su potpuno netočne. Ljude trebaju zanimati knjige, a ne njihovi autori.